Tvrtka Kronošpan Kro ponovo je pokazala svoju predanost društveno odgovornom poslovanju donacijom u novcu i materijalu za uređenje 2 moderna apartmana na odjelu ginekologije i opstetricije Opće bolnice dr. Anđelko Višić u Bjelovaru. Ova vrijedna donacija pridonijet će stvaranju ugodnijeg i dostojanstvenijeg okruženja za pacijentice, čime se dodatno unapređuje kvaliteta zdravstvene skrbi u lokalnoj zajednici. Posebno sam sretan što mogu istaknuti da smo uz ovu značajnu donaciju od tvrtke Kronošpan uspjeli unaprijediti skrb za naše rodilje na odjelu rodilišta. Inače, tvrtka Kronošpan dugi niz godina zaista nesebično pomaže i ulaže i nailazimo na odobravanje od njihove strane kako i ideja, tako i sa financijske strane, tako i sa strane materijala kojima zaista možemo podići ljestvicu skrbi za naše rodilje, a isto tako i pacijentice na odjelu ginekologije. Evo, ova značajna sredstva, 20.000 eura, smo iskoristili da izgradimo ova 2 suvremeno opremljena apartmana, kao što možete vidjeti, i s tim sam posebno zadovoljan, jer zaista pružaju veliku dozu udobnosti i komfora nekakvog. Isto tako mi je bitno da se može sve skupa iskoristiti, da se provodi puno više vremena sa obitelji nakon poroda. Nakon vaginalnog poroda je nekakva praksa da je rodilja u bolnici 3 dana, a nakon carskog reza 5 dana. Što se nas tiče, zapravo nekako smo se između sebe dogovorili da do navečer otac, partner ili tko već želi biti, može biti sa rodiljom i sa djetetom u apartmanu. Zahvalio bi se našoj ravnateljici koja je zaista nam izašla u susret i naišli smo na odobravanje i davala nam vjetar u leđa u realizaciji cijele ideje i zahvalio bi se zaista cijelom timu. Opća bolnica dr. Anđelko Višić prihvaća sve donacije, naravno, a tvrtka Kronošpan je prepoznala našu bolnicu i već u više projekata je sudjelovala ili materijalom ili novčanim sredstvima. Znači, za ova 2 apartmana je uložila 20.000 eura, uz određena, znači uz novac su dali i svoje ploče, već sve što treba. Sudjelovali su znači u uređenju. Ta 2 apartmana su uređena znači za naše rodilje, da nam povećaju standard u bolnici što se tiče poroda. Znači, znamo, ima jako puno žene do sada odlazilo u Zagreb, imale su tamo možda neku veću privatnost i veće i bolje uvjete, međutim sada imamo mi naše uvjete još bolje nego u Zagrebu. Ja se nadam da će se sada i broj poroda povećati kod nas. Tu imaju određenu privatnost, imaju ugodan prostor i mislim da će biti jako zadovoljne.